pjesmom i zato kad si kraj mene predstavit će nam se Damjana Brgles i Natalija Jemeršić. Yeah.
tako i ovo naše raspjevano kraljevičko večer, vjerujem i vama ugodno i vrlo brzo prošlo. Na kraju pozvala bi sve izvođače da dođu na pozornicu. Gospodinu Štefu i gospodinu Darku, jedan veliki pljesak za njih. Što su se ovako zdojili s nama večeras. Hvala još jednom čovjeku koji ove godine nije bio s nama, ali je sudjelovao svojim dušom i srcem. On je danas ovdje, gospodin Mario Repec. Ja molim djevojku jedan veliki pljesak.